Filipović, gol! 2-0! Vidjeli smo najljepši trenutak susreta. Filipović postiže prelijep pogodak za povećanje vodstva 2-0. I Filipović postiže još jedan prekrasan pogodak. Oduzeo loptu gostima, krenuo prema vratima i ovaj put lijevom nogom matira Lučića. Obzirom da svake sezone čim padne pogodak, odnosno svaku utakmicu, Kozić je tamo prvi koji trči da proslavi. Obrazije sjeće, vodstva 5-0, 80.